Dobar dan i dobrodošli u moju rodnu kuću. Tako je, ovdje sam se rodio, ovdje sam prvi put zaplakao, napravio svoje prve korake i rekao svoje prve riječi. Da, da, baš tu gdje vi sad hodate, nekada sam hodao i ja. O, bilo je to jako davno u ovom predivnom Vukovaru, gradu na dvije rijeke, Vuki i Dunavu. 1887. godine, dakle prije više od 130 godina. I tada još nisam ni sanjao o tome da ću jednoga dana postati Nobelovac. O, tek sam sad shvatio, oprostite, nisam se predstavio. Ja sam Leopold Ružička, kemičar, organski kemičar, ali svi me zovu Lavoslav. Kao dijete, naravno, nisam imao pojma što je to kemija. Odrastao sam u uglednoj vukovarskoj obitelji. Moj otac je bio uvaženi obrtnik i u našoj se kući govorilo čak tri jezika. Hrvatski, njemački i mađarski. Ali onda mi je tata naglo umro kad sam imao 4 godine. I tako smo se mama, moj mlađi brat i ja preselili kod njenih tetki u Osijek. Tu sam završio pučku školu i gimnaziju. Da vam budem iskren, u Pučkoj nisam bio baš neki učenik. Ali onda sam u gimnaziji postao fasciniran tim tajnim životom stvari oko nas. U Osijeku je tih godina otvorena velika šećerana i moj je san bio da se jednom zaposlim tamo. Kao inženjer kemije. ...1906. sam završio klasičnu gimnaziju i otišao na studij u inozemstvo. Točnije, u njemački Karlsruhe. Situacija u našim krajevima tih godina nije baš bila bajna. Njemačka je zvučala kao dobro mjesto za mladog studenta. Nakon 2 godine sam diplomirao i nakon još 2 doktorirao. Moj diplomski bavio se reakcijskom kinetikom ketena, a moj doktorski acetofenonom, ili na njemačkom Überphenylmethylketen. Kasnije ću dobiti još 8 počasnih doktorata na raznim svjetskim sveučilištima. Ali vratimo se na početke moje znanstvene karijere. Moj profesor u Njemačkoj bio je Hermann Staudinger. I on je kasnije dobio Nobela. Ja sam htio istraživati neke svoje stvari, a njemu se ta ideja nije baš sviđala i tako smo se razišli, da ne kažem posvađali. A tako vam to bude u životu. Ali prije toga smo se, između ostalog, zajedno bavili izoliranjem kemijskog spoja piretrina iz cvjetova dalmatinskog buhača. Tanacetum cinerari folium. Vjerojatno ste ga nekad vidjeli u šetnji po dalmatinskim otocima. Ako niste, drugi put obratite pažnju na njega. Profesor i ja smo 2 godine prije početka Prvog svjetskog rata, 1912. zajedno preselili u Švicarsku, u Cürich. Iste godine sam se i prvi put oženio, Anom Hausmann, s kojom sam ostao u braku čitavih 50 godina. A tu se dogodila i ona moja svađa s profesorom Staudingerom, poslije koje je počela moja suradnja sa industrijom parfema, zahvaljujući kojoj sam se opet počeo baviti cvijećem. Ovog puta ljubičicama. Cvijećem sam se često bavio i izvan laboratorija. U svom vrtu sam imao preko 2000 vrsta biljaka. Najdraže su mi bile ruže i alpske biljke. Moja druga strast bila je fotografija. Obožavao sam fotografirati cvijeće i prirodu. Osobito na putovanjima. To je svima bilo malo čudno, jer, a to možda niste znali, ja sam bio slijep na boje. U ovom muzeju su se nekada nalazili albumi s mojim fotografijama Alpa.
Tu su osim toga bili i mnogi drugi za mene važni predmeti. Nagrade, plakete, moje knjige. Ali sve je to uništeno tijekom domovinskog rata. Ali da se vratimo u Cirih i na moju karijeru. Tamo sam postao docent, pa onda i izvanredni profesor na ETH. Bio sam strog, ali pravedan profesor i jako radišan znanstvenik. Mnogi moji studenti kasnije su isto postali profesori i poznati kemičari. A ja sam im služio kao vrijedan primjer jer sam tijekom karijere objavljivao od 20 do 30 radova godišnje. Iz Ciriha sam onda prvo otišao u Bazel, pa u Ženevu, pa 1927. u Nizozemsku, u Utrecht, a poslije sam se opet vratio u Cirih na ETH, gdje sam se zadržao do kraja svoje profesionalne karijere. Moj prvi veliki uspjeh bila je djelomična sinteza muških spolnih hormona, androsterona i testosterona. Znate, nitko nikada prije nije uspio umjetno sintetizirati neki hormon. I to je bilo iznimno važno otkriće za prevenciju i liječenje mnogih bolesti. Time je započeo najplodniji period moje karijere, jer već nekoliko godina nakon toga, 1939. dobio sam Nobelovu nagradu za svoj rad na polimetilenima i višim terpenima. To su hlapljivi, nezasićeni ugljikovodici, ugodno mirisan, koji se ubrajaju u takozvane jednostavne lipide, a sastoje se od izoprenskih jedinica. Mnogi od njih su važni u medicini, kao na primjer borneol, geraniol, kamfor, linalol, mentol, limonen, pinen i puno se koriste u parfemima i kao začin. Ha? Malo smo se izgubili, ha? Ipak je to Nobelova nagrada, ha? Ali gdje sam ono stao? Aha, zbog drugog svjetskog rata dodjela Nobelove nagrade te godine nije održana, tako da sam je dobio tek kasnije u Švicarskoj, gdje mi ju je uručio švedski veleposlanik. Povodom nagrade sam pozvan u Zagreb, gdje sam 1940. održao predavanje pod naslovom Od dalmatinskog buhača do seksualnih hormona. Dvorana je bila prepuna i predavanje je sjajno primljeno. Novcem koji sam dobio od nagrade upotpunio sam svoju zbirku flamandskih majstora koju sam počeo skupljati još u Utrehtu. Imao sam radove Adriana Bruera, Jana Bruegela, Fransa Halsa, Rembrandta. Zbirku sam poslije poklonio Ciriškom Kunsthausu, tako da svi koji posjete muzej mogu u tim slikama uživati onako kako sam uživao ja. Ali s dodatkom boje. I to vam je otprilike to što se tiče mog profesionalnog života. U mirovinu sam otišao 1957. Prije toga sam se i drugi put oženio. Svoj laboratorij sam tada ostavio u rukama Vladimira Preloga, koji je baš kao ja dio svog djetinjstva proveo u Osijeku. Iako nikad nismo radili zajedno, iznimno sam ga cijenio. Zato sam ga podržavao i pomagao svakom prilikom. I on je kasnije dobio Nobela. Kemija je bila moj život. Ali nije bila jedina stvar koja me u životu zanimala. Osim cvijeća i slikarstva, obožavao sam automobile, bicikliranje i skijanje. Umro sam 1976. u Švicarskoj, u jednom malom gradu na Bodenskom jezeru. Imao sam 89 godina. Moje srce zauvijek ostalo vezano za ovaj grad. Još 1940. godine postao sam počasni građanin Vukovara. Za života sam Vukovar posjetio još dva put. Prvi put 1963. kada je na ovu kuću postavljena spomen ploča, a drugi puta 1965. zbog dogovora za osnivanje mog spomen muzeja. Taj je muzej otvoren godinu dana nakon moje smrti. Osim toga, u Vukovaru se održava i važna znanstvena manifestacija koja nosi moje ime, Ružičkini dani.
A po meni se ovdje zovu jedna ulica i jedno veleučilište. Potražite ih kad izađete odavde. Doviđenja.